Danas sam, kad sam se vozio, rekao da je 17.1.2022. Mala štamparska greška. Evo ovaj kios odlazi zatvoren, navodno ih je 10 zatvoreno u Hrvatskoj, tako se nešto priča. I novine odlazi sad za koji dan iz Otočca. Evo, kiša je malo stala, ali sad opet pada, idem baciti jedan kratki džir po gradu i kući. Nigdje nikoga nema odavdje do tamo. Utorak je, evo u petak imamo dan grada, svečana sjednica, možda nas vrijeme posluži. To će biti u Gradskom pučkom otvorenom učilištu. Led rasvjeta sija, baš nam je lijepo. Nema nikoga da mu kažem dobro večer. Šta ima tu? Kamioni bruje. Sati vam ima 18:35. Dobar dan, građani grada Otočca i građanke. U dubokoj boli javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima tužnu vijest da nam je naša draga supruga, majka, kćerka, sestra, šogorica, strina i teta Karolina Kregar Gršetić, blago gospodinu, preminula u ponedjeljak 16.1.1993. u 46. godini života nakon teške bolesti. Pogreb drage pokojnice bit će u srijedu 18.1.1993. u 15 sati na gradskom groblju Otočac. Poznavao sam Karolinu, sućut obitelji. Duboko u boli javljamo svim rođacima, prijateljima i znancima tužnu vijest da nam je naša draga supruga, majka, sestra, baka, svekrva, punica, šogorica, teta. Malo je kiša to sad. Ne vidi se više. Marija Vičić, rođena Smolčić, blago gospodinu, preminula u subotu 14.1. 70. godini života nakon duge i teške bolesti. Pogreb drage pokojnice bit će u petak 21.1.1993. u 12.30 sati iz mrtvačnice na Markovom polju. Evo, ovo sam pročitao, bio Vlado Katalinić Žulj i a pročitat ću još jedno. Tužno srca javljamo rodbini, prijateljima i znacima tužnu vijest da je dana 12. siječnja 2023. 78. godini života preminuo naš dragi Vlado Katalinić Žulj. Posljednji ispraćaj dragog nam pokojnika bit će 13. siječnja, petak. Znači, to je bilo na groblju u Poljicima. Trebalo bi ažurirati malo te smrtovnice.
malo su dugo tu. Dubokog potresnije bolje javimo svim prijateljima, rođacima, znanicima, žalostno uvijek da nam je iznenada u 73. godini života preminuo naš dragi suprug, otac, brat i djed Mate Pavlović. Posljednji ispraća drago nam pokojnika, održat će se dana 17. znači danas utorak s početkom ispraćaja u 15 sati na mjesnom groblju u Kompolju. Eto, počivali svi u miru Božijem. Kišica pada. To je to, dragi gledateljice i gledatelji. Lijepi pozdrav iz malog kišovitog mračnog grada Otočica. Mračan je sad, evo, nije inače mračan, nego, eto.